Izgrađivanje prikladnih stavova i socijalnih vrijednosti. Izgradnja odnosa prema imovini. Prihvaćanje, dijeljenje s drugima na zahtjev. Dragi učenici i roditelji, u nastavku je pripremljen sadržaj koji je prilagođen učenicima na način da su jednostavno i jasno prikazane aktivnosti u kojima dijete može sudjelovati u obitelji, u učionici te situacije u kojima dijete može pomoći drugima. Dodatna prilagodba je u formi videa kako bi učenici uz vašu minimalnu pomoć mogli savladavati sadržaj. Sretno u savladavanju novih izazova. Krenimo! Aktivnosti u kojima možeš pomoći u svojoj obitelji. Pometi pod u kući. Prljavu odjeću stavi u pranje. Opranu odjeću stavi na sušenje. Operi posuđe. Zalij cvijeće ili nahrani kućnog ljubimca. Operi prozore. Aktivnosti u kojima možeš pomoći u svojoj odgojno-obrazovnoj skupini. Pomogni prijatelju u slučaju nezgode. Sudjeluj u kreativnim likovnim aktivnostima. Pomogni prijatelju u rješavanju zadane aktivnosti. Pomogni prijatelju u razvijanju igre. Sudjeluj u zajedničkim praktičnim aktivnostima. Situacije u kojima treba pomagati drugima. Kada je netko tužan, kada je netko ozlijeđen, kada radimo zajedničke praktične aktivnosti i u održavanju čistoće prirode i životnog prostora. Bravo!